birajte ljudi. Od ovog vam se deblja, eto da znate. Od ovog dobijete mlijeko. Da, i morate pitati Kineton jel koči. Ovo vjerojatno svi imate negdje skriveno, ali nećete priznat. Ovo vam je isto što je Normabel. Ovo su vam male za spavanje. Eto, od ovog spavamo kak ti jelte, ali ne spavamo, nek se šećemo po odjelu. A ovo isto. Bez ovoga ja ne mrem živjeti. Evo vam. Eto ga. Isto vrlo bitna. Od ovo je vrlo bitno, od ovog vam se jetra upali, by the way. Eto vam ljudi, Xanax, famozan, ali hrvatska verzija. Ovo vas ruši. Štokove berete okolo. Ovo berete sve po redu. Pola sata nakon što popijete morate biti u krevetu. Ovo vam je za spavanje. Eto. A od ovog se šeta po odjelu. Od ovog šećete. Ovo vam je Prozac. A to je Prozac? Nova vrsta kojih se ja naguta, ali se još zvao Prozac. Varim. Od ovog vam se bljuje. Ako hoćete smršaviti.